A bizaran prekršaj, još bizarniju kaznu bilježimo u mjestu Đulovac kod Daruvara. Naime, kako piše lokalni portal Danica.hr, jedan mještanin je obnavljao krovište na svome svinjcu i kako priliči tradiciji na banderu je objesio hrvatsku trobojnicu. Ali, ili druge zastave nije imao, ili se samo zafrkavao, čovjek je objesio zastavu Socijalističke Republike Hrvatske, dakle onu sa petokrakom umjesto šahovnice. Netko od susjeda nije imao razumijevanja za tu zafrkanciju ili provokaciju, pa je zvao policiju. Policija je zastavu zaplijenila i uručila mu prekršajni nalog zbog kršenja zakona o grbu, zastavi i himni Republike Hrvatske, te zastavi i lenti predsjednika Republike Hrvatske. I sad postaje zabavno. Naime, kršenje tog zakona, koji se inače nije mijenjao od 1993. predviđa kazne u dinarima. Tako da će svinjogojac za postavljanje hrvatske zastave iz doba bivše Jugoslavije dobiti kaznu u dinarskoj protuvrijednosti od 20 do 50 njemačkih maraka, kako predviđa zakon o grbu, zastavi, himni Republike Hrvatske, te zastavi lenti predsjednika Republike Hrvatske, tako se zove zakon. E sad, ajde, staru zastavu čovjek je možda našao negdje na tavanu, ali gdje će danas naći dinare za plati kaznu? I kako će izračunati kurs prema njemačkoj marki, koji isto tako već davno nema? Nema veze, glavno da čuvamo čast, ugled zastave, grba, lenti Republike Hrvatske. Zastava, napominjem, bila izvješena na svinjcu. Dakle, ako na svinjac izvjesite današnju službenu zastavu Republike Hrvatske, to onda neće biti uvreda ugledu i časti Republike Hrvatske. U ostalom, pogledajte oko sebe nad kakvim se sve svinjcem vijori hrvatska zastava i policija nikad nije do nje skinula.